ključne teme su zajednička borba protiv COVID-19, kao i niz drugih tema vezanih za gospodarstvo. A ujedno smo prošli još jedan put sve kandidature na razini županica i župana, gradonačelnica i gradonačelnika, barem kada je riječ o sjedištima naših županija. Svi su do sada manje više prošli te procedure na županijskoj razini i usuglasili se oko ključnih koraka koji se odnose na pripremu za lokalne izbore koji su, kao što znate, svibnja. Dakle, nebitna su tri majmuna, nebitan je autor toga. Onaj koji je bitan, bitan je trend i poruka. Dakle, to je jako važno i bitan je izostanak ipak jedne ozbiljne reakcije gospodina Obersnela i totalna šutnja gospodina Komadina. Gospodin Obersnel je rekao nešto otprilike treba smiriti strast. Mislim da je to bilo, za razliku od ovog današnjeg ogromnog pisma, u varijanti gdje on mene pita, ako sam ja dobro vidio, što imam s Rijekom. Ja Rijeku volim, u Rijeku često dolazim, u Rijeci je živio moj stric, u Rijeci žive moji rođaci, Rijeka je jedan od najdražih gradova uopće u Hrvatskoj i činim sve da joj pomognem koliko god mogu, a i cijelu Primorsko-goransku županiju. Dakle, nije normalno da neko kaže da HDZ-ovci, sve one koji ne misle kao oni, proglašavaju srbočetnicima. To je citat. Dakle, za razliku od većine ljudi koji to, naravno, nisu registrirali, nisu primijetili, nisu pročitali, a o tom imaju neki komentar, to reći meni ili vladi, u kojoj je u koaliciji sa SDSS-om, već drugi put za redom, vladi, u konačnici premijeru, pred čiji je ured došao pucati automatskim oružjem neko zbog čega? Valjda zbog toga što smo u koaliciji sa SDSS. Nije došao zato što smo u koaliciji sa gospodinom Obersnelom. Dakle, to su vrlo ozbiljne kvalifikacije u hrvatskom društvu koje dižu podjele, isključivost, radikalizaciju, površnost, paušalnost na jednu razinu primitivizma kojem ja kažem ne. Ne. Kažem ne. Kažem kao premijer, kao političar, kao predsjednik HDZ-a, kažem ne. Tu polemiku sa vlasnikom ili voditeljem tri majmuna, dakle to mene ne zanima. Ono što jako dobro znam, znam čitati. Znam hrvatski jezik, razumijem poruke, razumijem ton, vidim što znači netrpeljivost, vidim što znači isključivost, vidim što znači diskriminacija, vidim što znači nesnošljivost. Dakle, što se toga tiče, meni ne treba tumač onoga što ja mogu pročitati, a možete i vi. Ako ste pročitali, pa onda vidite da li sam ja slučajno možda nešto krivo citirao, kad kažem da nisu došli, dobro došli ni članovi, ni simpatizeri, ni birači. A mislim da je to dosta jasno. I to je na hrvatskom jeziku. I još da svatko ko drugčije misli nego mi, da ga mi proglašavamo srbočetnicima. Da samo te dvije stvari stavim, neću uopće ovo drugo spominjati, mislim da dosta dobro čitam i razumijem hrvatski jezik. Dakle, to je jedno. Što se tiče politike vlade u pandemiji COVID-19, ovo sad govorim prema svima, ja ću još jednom podsjetiti. Dakle, mi smo prvo godinu dana već u procesu zaštite zdravlja naših građana zbog problema koji nema veze sa vladom, sa Hrvatskom, nema veze sa našom odgovornošću, ima veze sa globalnom pandemijom kojom se bavi cijeli svijet. Ja sam prije ovog sastanka sat vremena razgovarao sa 600 svojih kolega koji su u jednakoj situaciji nesretni i nezadovoljni da moraju imati restriktivne mjere, sprječavati nekome gospodarsku aktivnost i istodobno nalaziti financijske sredstva za očuvanje radnih mjesta. E pa ta i takva politika je politika vlade. Restriktivne mjere idu da bi se očuvalo zdravlje, a organizacijske mjere za očuvanje radnih mjesta se ne događaju slučajno. Događaju se političkim odabirom i mjerama koje radi naša vlada. Pa smo tako ljudima u privatnom sektoru do sada isplatili, dakle samo govorimo o neto iznosu, više od 9 milijardi kuna. Ne govorimo o tome što smo oprostili za doprinose, što smo oprostili za poreze, što smo dali za likvidnost poduzeća, što smo učinili za fiksne troškove. Dakle, to je okvir. Naravno da te naknade nisu nekakve plaće od 100.000 kuna. To ne mogu biti što Hrvatska financijski ne može izdržati. Ali je zahvaljujući upravo politici naše vlade, Hrvatska u tom razdoblju,
zadržala investicijski kreditni rejting, zadržala svoj put prema eurozoni, zadržala svoj put prema Schengenu, omogućila da radna mjesta budu manje više praktički istom okviru u smislu broja nezaposlenih kao i prije pandemije. E, u tim okolnostima, to je naš rezime. Da li je to nekome dovoljno, da li je to dovoljno dobro, da li on to podržava ili ne, to može ko god želi u Hrvatskoj misliti o tome što god hoće. Ja kao predsjednik vlade koji znam što radimo, iznosim činjenice. Da li su one nekome simpatične, drage, da li ih neko voli ili ne voli, to je okej, to je privatan stav. Možete reći da to ništa ne radi. Apsolutno, što god smo napravili, god ne valja ništa. Ništa. Niti zaštitna oprema, niti aktivnost stožera, niti aktivnost vlade, niti naknade za plaće, niti krediti za likvidnost, niti fiksni troškovi. Sve to ne valja ništa. Okej. To je politički stav ili osobni stav nekoga, ja to poštujem. Ali zabranjivati nekome da ulazi negdje, to je već nešto drugo. To mi govorimo. Znači, to moramo razumjeti. To siguran sam zna gospodin Obrstavlja. A vjerojatno zna i gospodin Komadina, a i neki drugi. I nije ovo pitanje grada ili županije u kojoj se to događa, nego pitanje poruke. To je pitanje poruke. O tome mi stalno govorimo. I treba to stalno ponavljati.